Činjenica je da povratnici na selo donose nove ideje, kao što je, na primjer, specijalizacija u poljoprivrednoj proizvodnji. Mi donosimo primjer proizvodnje crnog luka na površini od 2 hektara na lokalitetu na samoj granici između Bjelopoljske i Mojkovačke opštine. Porodica Vujičić, koja živi u Prištini, odlučila je da u selu Obod, koje pripada mjesnoj zajednici Žari, na samoj granici Mojkovačke i Bjelopoljske opštine, kako kažu, ožive imanje koje decenijama niko nije obrađivao. Renovirali su staru kuću i posijali zasade crnog luka. Moj muž je inače nasledio tu kuću i ovo imanje od svog oca i mi, samim tim da nam ne bi to propadalo, došli smo na ideju da ja kao mlada žena počnem svoj biznis ovdje u Crnoj Gori i zasadili smo 2 hektara crnog luka. Treba reći da živite u Prištini? Da, moj muž je iz Prištine, malo smo u Prištini, malo smo ovdje u Crnoj Gori. Nadamo se da ćemo u budućnosti biti samo u Crnoj Gori. Poreklom je iz Crne Gore, odnosno iz ovog mjesta, ima veliku zemlju. I... Da, moj muž je poreklom, to je njegov otac je odavde, ali je u svom životu bio dolje na Kosovu, upoznao njegovu majku, dolje se oženio, dobio djecu, tako da je moj muž dolje ostao i dole smo svi, ali nadamo se da ćemo u budućnosti, zbog toga i razvijamo ovaj biznis, da se vratimo ovdje u Crnu Goru. Na ideju da se bave proizvodnjom crnog luka došli su nakon dužeg istraživanja i ispitivanja tržišta, ali i analize zemljišta koja je pokazala da je idealno za uzgoj crnog luka. Naš hektar obradivo, ovdje imamo 3,5 hektara, mada neki dio je pod šumom, a ovo ovdje imanje smo zakupili od rođaka. Ovo odavno nije obrađivano, je li tako? Ovo nikada nije obrađivano, mi smo ovdje prvi. Gdje ste kupovali sadni materijal? Sadni materijal smo nabavili u Peko Metal, to je poljoprivredna apoteka u Bijelom polju. Mi se nadamo da će neki minimum na jedan hektar nam rodi od 30 do 40 tona, to je neki minimum. Zasad smo zasadili mašinski, nabavili smo sijelicu koja se kači na traktor i evo vidite ovdje od traktora koja pravi leje i ide i sadilok. Prije koliko dana ste zasadili, s obzirom na to da evo luk i nije stasao baš? Nije, malo je sad hladnije vrijeme i padala je kiša evo 10 dana, ali ima jedno 20 dana kako smo ga posijali. A da li vam je neko pomagao u tom poslu? Pa pomagali su nam razni ljudi, pošto nemamo svoje mašine, sve oranje, frezanje, sadnju smo morali da platimo. Vujičić ističu da im je najveći problem na putu realizacije njihove ideje bio nedostatak stručnih savjeta. Iako su se obraćali nadležnoj službi, ipak nijesu dobili podršku koju su očekivali. Što se tiče Crne Gore, tu smo malo naišli na problem, pošto smo mi prvobitno htjeli da sadimo i sjemena, jer smo dobili savjete da je bolje iz sjemena da se sadi luk i da je veći prinos mnogo, ali obzirom na stručnost ovdje nismo mogli, jer nije niko mogao da nam kaže kako trebamo da tretiramo taj luk i onda smo se odlučili da sadimo iza parčika. Dobili smo savjete kada i kako da prskamo luk i to je to. Zasade crnog luka Vujičići su podigli iz sopstvenih sredstava. Plasman još nisu obezbijedili, ali vjeruju da neće biti problema. Trenutno smo u potražnji, nadamo se da ćemo naći nekog nakupca da plasiramo čitav luk odjednom. Da li vam je neko pomagao finansijski ili na bilo koji način? Financijski, prvobitno smo mi uložili sva sredstva. Nadamo se od Ministarstva poljoprivrede da će da nam refundira jedno 50% sadnog materijala i opština Mojkovac jedno 20% sadnog materijala, a sve ostalo smo sami uložili. Jelena planira da osnuje i nevladinu organizaciju koja će se baviti ženskim preduzetništvom, ali i seoskim turizmom.
Mi smo trenutno registrovali poljoprivredno gazdinstvo. Trenutno smo potražni za još dvije mlade i lijepe žene koje se bave poljoprivredom i da se u budućnosti udružimo i da širimo naše imanja i da pišemo projekte i da se bavimo preduzetništvom. Hoće li biti poljoprivreda osnovna djelatnost? Da, poljoprivreda nam je osnovna djelatnost, s tim što ovdje smo renovirali i kuću i planiramo malo se bavimo i seoskim turizmom, pošto je ovdje prelijepo i treba pokazati ove ljepote. Pošto ovdje imamo kuću, imamo odvojene dvije sobe, sve poseban ulaz, posebno kupatilo. Zamislili smo da pokažemo ove naše prirodne ljepote ovdje na selu i mislili smo da to budu grupe stranaca koje će dolaziti ovdje. Obzirom da imamo na Prošćanskim planinama još zemlje, imamo 12 hektara šume i 3 hektara livade, gdje bi oni mogli da provode vreme, da šetaju, da obilaze. Nadamo se da ćemo u saradnji i sa našim mještanima spremati domaću hranu, pošto ovdje ima i krava, domaće mlijeko, domaći sir i plasirati naše domaće proizvode. Preko interneta ćete se reklamirati? Da, planiramo kada sve to završimo da se reklamiramo preko Bookinga. Malo prije ste mi rekli da ćete planirati da upišete poljoprivredni fakultet. Da, nadam se ove godine. Obzirom da planiramo da širimo našu proizvodnju, u zavisnosti od ove godine kako se bude pokazala, planiramo jedno 10 hektara da se proširimo i zbog sve stručnosti bolje je da se bavimo time stručno nego da tražimo savjete na druga mjesta. Planirate li da proizvodite isključivo crni luk ili još neke kulture? Za sad samo crni luk, a u budućnosti vidjet ćemo da li će to biti možda i cvekla ili krompir, vidjet ćemo. Iako namjeravaju da se vrate u Crnu Goru i oko toga nemaju dilemu, Vojčići napominju da su ih ovdje ipak dočekali određeni problemi. Jedan od njih je, kako ističu, snabdijevanje električnom energijom.